koje cipele odabrati, koju haljinu odabrati, kakvo odijelo odabrati za najvažniji dan u vašem životu. To možete saznati na festivalu vjenčanja Spoza News 2014 koji se održava u Domu hrvatskih branitelja. Jednim izlagačem na sajmu vjenčanja Spoza News nalazi se naša poznata dizajnerica Anja Moreti odnedavno, koja ima svoje kreacije steklih bajanja steklih i tsunami odjela. Mislim da je mladencima najbolje doći kod tebe zato što mogu naći i odjela za mladoga i odjela za mladenku. Šta si nam pripremila za sadašnju sezonu vjenčanja? Znači, ja sam pripremila jednu romantičnu kolekciju, znači ima dosta čipke, ima dosta aplikacija na samim vjenčanicama i materijalima, ima znači dosta tih nekih šljokica recimo i tako jednu romantičnu kolekciju. To svakako preporučuješ svojim klijenticama kad dođu kod tebe odabrati svoju vjenčanicu. Pa tako, ja pokušavam znači nametnuti recimo neki svoj stil i osoba koja već zna koji je moj stil u biti dođe kod mene, tako da se jako lako dogovorim. Kod tebe isto također možemo naći i kreacije za uzvanike? Tako, znači možemo naći svečane haljine, možemo naći maturalne haljine, haljine za kume, ima svega. Hvala Anja, sretno, vidjet ćemo se još. Hvala, Ružice. Evo, došli smo od tvog štanda, ti imaš nešto, recimo, inovativno za mladence, da, za mladence na vjenčanjima, nudiš rasvjetu. Reci nam malo više o tvojoj ponudi. A, generalno, rasvjeta puno drugačije funkcionira od klasičnih dekoracija i može puno podignuti prostor. U raznim bojama, u raznim kombinacijama i puno bolje prostor diše, ajmo tako reći. Da li rasvjetu savjetuješ manjim ili većim prostorima? Šta misliš, šta treba više dignuti? Problem kod manjih prostora je količina rasvjete. Ako sad nakrcamo sa tom rasvjetom, bude možda malo previše. Pa onda boje budu, ali jednako dobro i za manje i za velike prostore. Dom raditelja konkretno bude odlično. Dobro. Hvala puno, Krvoje. Hvala vama. Na poznatog hrvatskog dizajnera Tea Perića. Teo, kojim povodom ste ovdje? Uvečer, evo, kada svi znaju da sam ja preotačno Splićanin sa zagrebačkom adresom na privremenom radu u Puli, pa onda je razumljela zadnje 3 godine ja pratim stari šalja koji se tu napravila. Kako ste zadovoljni izlagačima, ne? Pogotovo modim? Dobro, svake godine trend osjeti da se mijenja, što je najbitnije možda kao i u modi, tako i u modi vjenčanja, prezentacije, nekakvih ideja, od odjeće preko se stolova i svega. Vidi se da se dobro prati dizajn, trend i ono što nas očekuje u sezoni boja, cvijeća, patika, haljina, odjela, nešto svega. Što vi savjetujete uzvanicama za obluku na vjenčanje? Mladu, onako ona mora zasjati. A što savjetovati ako mene neko pozove na vjenčanje? Što bi vi meni savjetovali da odjenem? A ja ću gledati s one druge strane, što prvo ne bi savjetovao, a to je ono najbrže rješenje, mala crna haljina. Da, mala da. Crna haljina je zakon za svaki ženski ormar, ali mislim da na jednu vjenčanje ipak je ljepše odabrati bilo koju drugu boju ili kombinaciju. Dobro, sad točno što odabrati, uzvanice obično biraju nekakve koktel haljine. Trenutačno je trend upravo da haljine više nisu kao prije, možda 90-ih, 2000-ih, kada se birala baš ta leta. Ovo se stvara po nekakvom gala, vjenčanje i dress code. Znači, to su najčešće te varijante, trenutskim bojama,
dobar kroj koji je prilagođen vašem tijelu, jer koji put odlazak na vješanje ljudi žive da je pomalo egzibicionistički se vijeno, to je preatraktivno, pa ljudi to pokali na granici vulgarnosti. Šljokica nije baš za svakoga, pernica nije sad baš za svakoga, tako da, a sad to je od osobe do osobe, tijela do tijela. Hvala vam puno na razgovor. Nema na čemu, hvala vama. Još jedan od vrlo zanimljivih noviteta što se tiče vjenčanja je čuvanje djece na vjenčanjima ili babysitting vjenčanja ili igraonice za vjenčanja od naše poznate udruge Birikina. Vesna, reci nam kakav je koncept? Evo, kao što vidite, koncept Bimbo kluba je čuvanje djece na vjenčanjima. Znači, ako organizirate veliko vjenčanje, znači mi zovete nas Birikinu i mi se bavimo sa vašom djecom. Znači, zabavljamo tijekom cijele večeri. To je odlično. Kako je došlo do ideje za tako nešto? Pa, došlo do ideje ovako spontano. Mi u Birikini smo dosta kreativni, pa evo, rekli smo zašto ne, izmisliti nešto novo, zabaviti djecu. Evo, zabaviti djecu. Duže, ne vam lijepo! Vesna, hvala puno, puno sreće s vašim projektom koji smatramo da je vrlo inovativan i zanimljiv. Hvala lijepa i evo, počastit ćemo vas sa čajem. Ja kako, znao sam da ćete to pitati, to ti nije uopće fora, to ti je neko, to da neko plati da me pitaš, ono, moja mama garanti. A ne znam kad, ima vremena, ono, šta sam? Ali gledam da imaš lipi vestit, tsunami je dijelo je tu. Sve u principu imamo, samo trebamo žene. Aha, dobro. Curu imaš? Da. Onda prošnja, ne? Uglavnom, baš band svira na vjenčanjima, kako to izgleda? Strava, ludo, si bila kada? Ne. Mi znam jesi jedno. Ne. Pa to izgleda prije svega spontano, onda malo ludo, otkačeno i na kraju blesano. Znači, drago ti je svirat na vjenčanjima, nemaš ništa protiv te opcije. U početku kad smo startali, sam imao neki feeling da to baš, ono, ne znam, baš da želim. Ali na kraju se to ispostavilo, to je jedna jako, jako dobra priča. I tako da sad, u principu, jedva čekam da krene sezona. Night Express brand. Nije loša ideja. Jako nije sam loša ideja. Dala ideju za početak. Naravno, da. Upravo ste snimili sport sa autobusom Pula prometa. Da. Kad očekujemo izlazak spota? Pozdrav Igoru Škataru. Tako, Igor, hvala puno. Riječi iz Božih, iz svojeg usta u Božje uši. Samo preko mene. Tako, tjedan dana još i onda će biti. Da, napravili ste najavu prije 2 tjedna i mi ga čekamo. Ali znaš kako to fora, sve to medijski dobro onako izreklamirano, sad bit će ne, pa onda ljudi na što je to lajke, onda što bez Facebooka nema ništa. Tako da, otprilike za 10 dana vjerujem da će to biti. Znači, brendirate se pomalo. Moramo se brendirati, aha, bez reklame, kako? Dobro, puno vjenčanja, puno svirki, puno sreće i hvala ti na razgovor. Hvala tebi puno. Posjetitelji su uživali u slasticama i hrani i piću i svema što je ponudio 14. Spoza News. Hvala i doviđenja.